Sad ćemo vam mi pokazati jednog našeg priješkog imitatora koji divno imitira mnoge stvari. A početit će, gospodin Vinko Gregov, a početit će sa prekooceanskim brodom. Prekooceanski brod. Da, to su imitacije, znači... To je imitacija prekooceanskog... Trubu, je li? Mislim, kako trubi prekooceanski brod, ja? Aha, evo gospodine, pa da čujemo malo kako vi to imitirate. Čuli smo, eto, stvarno da ste dobar imitator, je li tako? Doša.